Dobar dan i dobrodošli u novi tutorial na kanalu Medija HD. U današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da sebi uredite desktop. Prvo što je potrebno je da sebi razvrstate ovako neke stvari. Znači ja ću uzeti folder i recimo on će se zvati Adobe i sve ću ove Adobe programe prebaciti, odnosno After Effects, Photoshop i tako. Odvijte igrice i stavite ovdje ostalo. Druga stvar je što morate napraviti, odnosno naći sebi neki wallpaper dobar i možete da nađete sada ikonce. Recimo sad će meni ovdje trebati zelene ikonce. Ja ću ukucati green folder icon i uđete na prvi link i sad recimo meni će trebati ova za programe. Inače neću koristiti nikakve dokove, zato što će to dosta usporiti vaš PC, a po mom mišljenju neće ništa biti bolje. Ako imate jači PC, slobodno to koristite, ali ja neću. Sad, ja ću sve ovo igrice, ne u stvari Adobe i ostalo staviti u ovu zelenu ikonicu, ali prvo premestite na neko mjesto ovo što, na primjer folder sve za desktop, gdje će vam biti wallpaper ikonce na neko mjesto gdje nećete brisati. I sad desni klik na folder kojim želite promijeniti ikonicu, vidite customize, change icon, browse i sad meni se nalazi na partici svaštara i evo ga sve za desktop. Ok, refer, evo ga, ovo ovdje. Sad ćemo recimo naći ikonicu program. Nećete često uspjeti naći ikonice sve, ali evo ja mogu sad koristiti za programe ovu, pošto nije velika razlika. I to opet customize, change file, nađite mjesto gdje vam sve stoji ikonice i kliknete ok i evo ga. Ne, fuck, nešto sam zeznuo. Sad jeste, dobro. I sad recimo ovo ćemo prebaciti ovdje, igrice ovdje i kantu, odnosno rekli bi tu staviti. Sad ćemo kucati games i ovdje označite boju koja vam treba. Evo recimo meni bi ova dobro došla. Idemo download icon. Dok se skine samo nađete gdje skidate, cut i prebacite u onaj folder gdje vam stoji wallpaper i sve. A ako ne znate kako se mijenja wallpaper, idete desni klik i set desktop background. Ali ono, to ko ne zna, nek se ubije. Evo ikonce, ok, refresh. Morate naći punu i praznu kantu. Evo puna kanta, rekli bin. I prazna kanta. Eto
čeka. Sad naravno samo cut. Ako ne budete napravili neki folder koji nećete brisati i ako ga zamijenite mu mjesto, onda će pri sljedećem paljenju Windowsa promijeniti se sve ikonce, bit će stare. Sad idite desni klik na desktop, personals, change desktop icon, uzet ćemo rekli beam full, change icon, browse i tamo nađete sam folder gdje vam stoji ikonice i sve ostalo. Rekli smo znači full, odnosno punu, i sada empty ili prazno. Ok, refresh. I na Windows 7 možete i mijenjati boju ovog taskbara. Idete na Windows Color, uzet ćemo zelenu i malo ćemo je poboljšavati. Ovo mi se savršeno uklapa. I ovo je moj desktop. Ako vam se svidjelo, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ćao!